i predsjednik najveće stranke sa većinom koju sam imao. Od prvog dana bih imao uključen sabor dvotrećinskom većinom, tamo gdje je to potrebno. I sada bi probleme koje imamo bili puno manji. Oni ne bi potpuno nestali, ali bi bili puno manji i ne bismo sada prijetili ljudima da će dobiti šibom, da će im biti uskraćeno ovo, da će biti kažnjeni, otpušteni, zato da bi se cijepilo što više ljudi. Dakle, po stoti put, ljudi, cijepite se. Ja sam se cijepio među prvima. I većina meni bliskih ljudi, neki za koje nikad ne bih rekao, nisu. Još mi filozofiraju zašto je to opasno i zašto to nije dobro. Šta da im radim? Da ih prestanem zvati prijateljima? Da ih proglasim ludima? Ne. Dakle, ne razumijem ih najbolje, ali slušam ih. Ali ne mogu im sada, ne mogu im narediti da se cijepe, tim više što ste valjda skoro svi ovdje cijepljeni. Dakle, vama ne prijeti ništa. Skoro ništa. Bolesti ćemo imati i dalje. Da, u jednom trenutku ćemo otići sa ovog svijeta, kako ko, odnosno svatko, kako gdje. Ali treba nastaviti živjeti normalno. I ova histerija koja se stvara i koja se stvari na Hrvatsku preljeva iz nekih zapadnih država je po meni jedno od ono značajnijih posrnuća ljudske pameti i razuma od kad ja pamtim. Imamo dakle cjepivo. Super. U Hrvatskoj se cijepilo sa dvije doze 40% ljudi. Ne, manje, 35%. To je nešto manje nego u najbogatijim i najnaprednijim državama. I tu možemo tako vjerno pratiti razinu socijalnog, dakle, bogatstva društvenog, socijalnog, ekonomskog kapitala država, bez da gledamo proizvodne statistike ili bruto društveni proizvod, samo gledaj gdje se koliki postotak ljudi cijepi. I slika je nemilosrdna, dakle, kako se luk spušta prema jugoistoku, tako je tu sve manje. Uz iznimku Srbije. Nadam se da su podaci vjerodostojni. Ako jesu, super. Rumunjska i Bugarska imaju šokantno mali broj cijepljenih ljudi. A na raspolaganju im stoje iste količine cijepiva per capita kao svim drugim članicama Europske unije. To je sjajno što Europska unija to omogućuje. Dakle, Hrvatska tu stoji. Da je netko rekao da ćemo u sedmom mjesecu biti na 40% ukupnih građana, dakle, ukupnog broja ljudi u Hrvatskoj, i starih i mladih, svih, koji su primili dvije doze, pardon, jednu dozu, ja bih za novu godinu rekao da je super. I da će ti ljudi biti zaštićeni. Više od toga, očito ćemo morati čekati dok postanemo razvijeni kod Danske. Relativno, u odnosu na druge. Dakle, budemo takvi gdje će svi stari od 80 godina biti cijepljeni, zato jer su naprosto prihvatili argumente struke i vlasti, i vrlo bitno vlasti, jer od struke slušamo svašta, i svašta i ništa, vlasti, dakle političke vlasti, da je to dobro i da je to korisno. A očito što idete istočnije i južnije, ta skepsa prema vlasti je sve veća. Dakle, Hrvatska nije ni najbolja ni najgora, nego u nekoj sredini, kad gledamo ukupan svijet, sasvim dobro stojimo. I još jednom, dakle, poziv svim ljudima Hrvatske, cijepite se. Uzmite cijepivo, a prijetnje, nećeš dobiti ovo, uzet ću ti plaću, dobit ćeš nogu u leđa, nećeš, dakle, dobit ćeš otkaz u javnoj službi. Baš mi zanima kako to misli provesti. Spomenuli ste Srbiju, kako komentirate njihove...